Isus je primijetio da ljudi nisu razumjeli sve što ih je podučavao. Stoga im je rekao da pođu kućama i razmisle o svemu što je rekao, kako bi sutradan bili spremni primiti nova znanja. No primijetio je da je narod zaista želio da on ostane. Stoga je ostao i iscijelio svakoga tko je bio bolestan ili ozlijeđen. Tada je Isus okupio djecu, a anđeli s neba došli su i posluživali im. Isus je okupljenom mnoštvu ponudio sakrament, te je svojim učenicima naložio da se često okupljaju i blaguju od sakramenta, kako bi mogli u sebe imati duh Kristov. Rekao im je i da crkvena okupljanja trebaju biti otvorena svima koji se žele poboljšati. Potom je Isus otišao, a narod se zaputio kućama. Na putu kući ljudi su svakom koga su sreli ispričali što su vidjeli, te rekli da će Isus ponovno doći idući dan. Čak i nakon što se spustila noć i dalje su širili vijest. Mnogi su ljudi putovali cijelu noć kako bi idući dan vidjeli Isusa u hramu. 12 apostola tada su podučavali okupljeno mnoštvo, te su se molili kako bi primili Duha Svetoga. 12 se apostola međusobno krstilo i Duh Sveti je sišao na njih. Posluživali su im anđeli i Isus. Isus im je rekao da se mole, tada se i sam pomolio, tražeći od nebeskog Oca da blagoslovi njegove učenike.